Zovem konkretno, s obzirom da su preglasovanja o izvješću radu DORH-a, kako će biti vaš stav, očekujete li da će vladajući dalje ostati u vlasti? Pa po svemu sudeći mislim da da, da će ona ostati, iako Sabor, kao što znademo, nema nikakvih u tom smislu formalno-pravnih ingerencija, ali mislim da je iskazana politički stav, da je veliki broj i klubova, stranaka i pojedinaca iskazao krajnje nezadovoljstvo načinom na koji se vodi ta važna, prevažna institucija u ovoj zemlji i da se ukazivalo i na njezinu osobnu odgovornost u čitavom nizu stvari o kojima se ovih dana vrlo intenzivno razgovara, dakle od nepoduzimanja, nepostupanja do očigledne upletenosti u neke krajnje dubiozne i sumnjive slučajeve, do toga da se nije govorila istina pred Hrvatskim saborom, o čemu postoji već jasno ovih dana iskazivano mišljenje velikog broja klubova. Dakle, mi nećemo podržati to izvješće i pridružujemo se ili zajedno sa svim drugima koji se slažu u tome, tražimo i mislimo da bi bilo poželjno i dobro za ovu zemlju, za zdravlje ove i te institucije, ali funkcionalne države, da takvi ljudi odstupe sa tih dužnosti.